Draga braćo, cijenjeni džemate, Allah Dželešanuhu kaže Vekane hakan alejna nasrul mu'minin, a dužnost nam je pomoći vjernike. Allah Dželešanuhu je sebi u obavezu stavio da vjernika, da vjernike pomogne. Ne smetnimo s uma da je obećao i sebe obavezao da će vjernika, vjernika pomoći. U objavi je objasnio, poslanik sunnetom pokazao kako vjernik živi. Do obećane pomoći Božije dođe se živeći vjeru. Nije realno očekivati obećanu pomoć Božiju, a živjeti suprotno od onoga što njega zadovoljnim čini. Objava nam objašnjava kako se načini ravnoteža između tijela i duše i kako se svakodnevno hraneći tijelo i dušu ta ravnoteža živi. Zar uzvišeni ne kaže da se sviješću, neprekidnom sviješću o njemu srca smiruju, duše hrane? A šta je veličanstvenije sjećanje na Allaha Dželešanuhu i svijest o njemu od namaza? Tu prazninu u prsima, tu tjeskobu u duši koja te pritišće odagnaj, pa ćeš vidjeti da Allah Dželešanuhu ispunjava obećanje svoje i vjernika pomaže. Nema tjeskobe u prsima i nema tjeskobe u duši. Ako se dan namazom ispuni, seđdom oplemeni koja nas Allahu Dželešanuhu približava, a on uzvišeni u hadisi kudsiji veli: ko se meni približi za jedan korak, ja se njemu približim za 10. Jer on uzvišeni je obećao da će pomoći vjernika. Objava nam objašnjava kako se dunjaluk razumijeva i živi. Iz objave saznajemo da je osnovno obilježje dunjaluka prolaznost. Osnovno obilježje ahireta vječnost. Tu u objavi ćemo naći zapisano da sve što je kod nas, sve što je dunjaluk, prolazno je, a sve što je kod Allaha Dželešanuhu, vječno je. Allah Dželešanuhu će pomoći vjernike, obećao je. A čovjek svaki želio bi da ovdje na ovome svijetu živi sretno, a sreći ga vodi dobročinstvo. I sam znaš kakvu ljepotu, kakav unutarnji mir osjećaš kad dobro djelo učiniš, kad nekoga pomogneš, kad se dobročinstvu usmjeriš. Znaš i kakvu tjeskobu, kakav samoprijekor živiš kad šejtana slijediš. Nikada se nisi pokajao kada si se džematskoj akciji čišćenja mezarja odazvao. Nikada se nisi pokajao kada si se uključio u akciju svoje lokalne zajednice da se čisti ulica, potok, riječna obala. U akciju da se nekome pomogne, nekom unesrećenom bratu i sestri. Sam si sebe korio što ti je neki od poklonjenih ti dana beskorisno prošao. Zar nije poslanik Muhammed alejhi selam rekao: neka mi nije blagoslovljen onaj dan
u kojem nisam ništa novo naučio, ništa korisno uradio. Objava nam objašnjava kako se roditeljima služi i kako se roditelji paze. Allah Dželešanuhu je obećao vjernika, vjernike pomoći, a vjernik je onaj koji čuje, srcem čuje riječ Božiju u kojoj nam naređuje da prostremo krila svoje samilosti pred roditelje i da im uvijek, bez osjećaja ikakve tegobe, radosno služimo. Zar nije poslanik Muhammed alejhiselam rekao da je Božije zadovoljstvo u roditeljskom zadovoljstvu i vjernika i vjernike obećao pomoći? Vekane hakan alejna nasrul mu'minin, dužnost nam je, Bog uzvišeni govori, vjernike pomoći. Pa je tako u izvorima vjere nalazimo: onome ko je roditeljima poslušan i ko im predano služi, pomogao i pomogne tako što mu čak život dunjalučki produži. A za neposluh roditeljima još na ovome svijetu kažnjava. Allah Dželešanuhu će pomoći vjernika. A vjernik, to ne znači samo kelime i šehadet svjedočiti, već znači djelima, živeći vjeru, vjernik biti. Svima nam je želja. Bez izuzetka svi želimo da nam djeca, unuci, potomstvo budu bolji od nas. Kako to postići? Opet, uputstvo nalazimo u objavi i poslanikovome životu. A Allah Dželešanuhu će vjernike pomoći, obećao je. A vjernik od 7. godine svoje dijete namazu usmjerava, na namaz ga podstiče, navikava, o vrijednosti učenja mu kazuje, zajedno s njim čita. Odrastao sam, nesvjestan odrastajući, kasnije ću spoznati vrijednost toga, uz redovan dolazak u kuću nam islamskih informativnih novina Preporod, Glasnik, Takvim. I svi smo to manje više u granicama naših mogućnosti čitali, ali smo svi to u kući primjećivali. Utisnulo se to u nas kao dio nas, našega identiteta. Ako bi se unutar spomenutih glasila našao neki tekst o svakodnevnim vjerskim obavezama, to bi se čitalo na glas da smo sigurni da su svi to čuli. A sada ću vam reći da od otprilike 35.000 zavidovičkih muslimana, njih samo 305 Preporod unosi u kuću. 30 kuća na cijelim zavidovićima u kući ima glasnik, a Takvim uđe u samo 150 kuća. Uz šta odrastaju naša djeca? Uz kataloge modnih brendova, parfema i šminki, uz promotivne materijale tržnih centara i uz potpuno nepotrebno znanje sa društvenih mreža. A želja nam je, svima nam je bez izuzetka želja da nam djeca, potomstvo, unuci budu bolji od nas. To je, braćo, moguće. Ali je potrebno živjeti vjeru i djeci toj našoj i unucima, tom potomstvu našem biti primjer svakoga dobra. Ako bismo
živjeli vjeru. Allah Dželešanuhu bi nam pomogao, obećao je da nam djeca budu blago oba svijeta. A na mnogo sam dženaza bio, na kojima sinovi ni na kakvu žrtvu za svoje roditelje nisu spremni, ni na žrtvu da ih u mezar spuste, kopačima mezara to prepuste. A poslanik Muhammed alejhiselam je rekao, umrla osoba zna koga gasuli, koga nosi i koga u mezar spušta. O, kakvo razočarenje za majku. O, kakav poraz za oca. Neće sin ni cipele da uprlja, kako bi babu i majku u berzahsku kuću smjestio. Pomozi sebi. Allah Dželešanuhu će ti pomoći. Pomozi sebi i pomoć Božiju zasluži živeći vjeru. A objava nam objašnjava kako se složni džemat bude, kako se zajednica odgovorna bude, kako se ponosan i dostojanstven umet bude. A danas skoro 2 milijarde muslimana na zemlji Allaha Dželešanuhu moli da našoj braći u agoniji, u Gazi, u zapadnoj obali, u Libanu pomogne. A pomoći nema. Zašto? Zato što Allah Dželešanuhu se obavezao pomoći vjernicima. Kane hakan alejna nasrul mu'minin. Dužnost nam je, Bog uzvišeni kaže, vjernicima pomoći. A vjernici su braća. A vjernici su kao jedno tijelo. A vjernik žuri pomoći vjerniku. I sad bi se mi mogli pitati, a jesmo li mi kao jedno tijelo? Jesmo. Samo u vazovima. A mogli bi se pitati, a jesmo li mi braća? Jesmo, samo u priči. A mogli bi se pitati, a jesmo li mi spremni onome pokraj nas, onome pokraj mene pomoći? Jesam li ja takav vjernik da drugome želim isto što i samome sebi? Da. Ali to su samo pojedinačni slučajevi, to su incidentne situacije u našim safovima. I zato mogli bismo sebi reći, nakon što pročitamo taj dio ajeta iz sure Rum, vekane hakan alejna nasrul mu'minin, dužnost nam je pomoći vjernike, mogli bismo sebi reći, prestanimo učiti dovu da nam Allah Dželešanuhu pomogne. Već se trznimo i zaslužimo da nam pomogne. Uzvišeni Bože, molimo te, dostojnim tvoje pomoći nas učini. Amin.